Nedostojan i riječ je koja možda najbolje opisuje dosadašnji mandat Milorada Dodika na mjestu srpskog člana predsjedništva BiH. Niz gafova, brukanje, zloupotreba pozicije dostigao je vrhunac skandalom koji je priredio poklonom za ministra inostranih poslova Rusije gospodina Lavrova, rekao je predsjednik PDP-a Branislav Borenović nakon što je potvrđeno da će ikona koju je Dodik poklonio Lavrovu, a za koju Ukrajina tvrdi da je ukradeno kulturno blago, biti vraćena poklonodavcu. Borenović je pozvao Dodika da podnese ostavku. To je zaista jedna neviđena bruka i sramota. Dodik je ovim potezom osramotio prije svega srpski narod, Republiku Srpsku, ali i Rusku federaciju i ministra vanjskih poslova gospodina Lavrova. To je nezapamćeno u novijoj diplomatiji i to pokazuje da je Milorad Dodik nedostojan pozicije koju obavlja. To je za svaku osudu i jedino normalno u svakoj demokratskoj zemlji bilo da ponudi ostavku i da napusti mjesto srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, jer za ove dvije godine je donio toliko skandala, diplomatskih gafova Republici Srpskoj i to se sve odnosi na Republiku Srpsku i knjiži na Republiku Srpsku kao jedna vrsta skandaloznog ponašanja, sramote i bruke.